Hvaljeni su poštovani slušatelji, dobrodošli u emisiju U zemlju Karmela ja vas dovedoh. Ja sam brat Jakov od Križa, bostonogi karmeličanin. U današnjoj bih se emisiji htio nadovezati na svoju prošlu emisiju u kojoj sam govorio o tamnoj noći, kako ju predstavlja Sveti Ivan od Križa. U ovoj ću emisiji tu temu ipak malo tematski raščlaniti, tako da bi govorio malo više o tome koji je uzrok, koji je cilj tamne noći, te ću nešto konkretnije govoriti o tome kako se tamna noć očituje u čovjeku, pri čemu ću se u pojedinim elementima udaljiti od Svetog Ivana od Križa, koristeći se naukom nekih drugih autora, među ostalim i svetaca karmelskog reda. Dakle, već sam rekao da je tamna noć jedan fenomen čišćenja duše. Tamna noć kao proces sjedinjenja s Bogom sastoji se od dva aspekta, pozitivnog i negativnog. Prvi je taj jedan pozitivan osjećaj i on obuhvaća progresivno približavanje i prožimanje Bogom. Drugi je osjećaj negativan i on podrazumijeva da se noć osjeća kao jedna eliminacija, čišćenje svega onoga što je osobno. Kad Sveti Ivan od Križa govori o ovim pozitivnim aspektima, on zapravo uvijek govori o kontemplaciji, koja je jedno tamno, suho promatranje Boga u molitvi. Korisno bi za početak bilo reći što zapravo Ivan od Križa smatra kad govori riječ noć. Možemo govoriti o tri razloga zašto svetac ovaj mistični fenomen naziva tamnom noći. Prvi je to jedno ispražnjenje tjelesnih i duhovnih osjeta, kao i želje za njima. Važno je ipak istaknuti da je noć ipak primarno nedostatak uživanja u stvarima, a nije nedostatak samih stvari. Tako da je primjerice moguće da neko bude bogat, ali da je u tami s obzirom na to bogatstvo, jer neće uživati u njemu, već će htjeti uživati samo u Gospodinu. Mnogi čitatelji Ivana od Križa zapravo krivo shvaćaju taj njegov zahtjev za ničim. I ne radi se o tome da su stvari u sebi zle, već odbacivanje stvari u duhu vodi do toga da nadiđemo tu stvorenu stvarnost, koja inače služi samo kao posrednik do Boga, i da idemo do Boga izravno. Drugi razlog zbog kojeg Ivan od Križa naziva tamnu noć noću je taj što je vjera sama tamna i preko koje se dolazi Bogu. I dva su razloga zbog kojih je vjera noć. Prvi je taj što u sebi samoj zamračuje i zato što izaziva tamu u duši. U vjeri Boga ne vidimo, već u njega vjerujemo. Tu se razlikuju vjera i znanje. Tako nam pojedini koncept u koji vjerujemo može ostati nejasan, maglovit, ali unatoč tome možemo imati tu jednu sigurnost, a ta sigurnost je često veća i snažnija od sigurnosti koju imamo kad neki koncept potpuno jasno razumijemo. Treći razlog zbog kojeg se tamna noć naziva tamnom je cilj kojem se ide, a to je transcendentni Bog, koji je taman za čovjeka u ovome životu i kojega nikada nećemo moći u ovom životu shvatiti svojim ograničenim glavama. Važno je ipak imati u vidu da su mistični fenomeni plod Božje volje i Božjega djelovanja, tako da mogu nastupiti kad i kako to Bog želi. I pri tome je to neovisno o duhovnom stanju čovjeka. Ipak zbog didaktičkih razloga slijedit ćemo shemu Svetog Ivana od Križa i taj jedan uobičajeni put duhovnog života o kojem govori, a on podrazumijeva postojanje tog jednog međuperioda između dviju noći, noći osjeta i noći duha. Trajanje same noći je varijabilno, te ovisi o čovjeku, okolnostima života i odgovoru same duše na to što se događa. U tamnoj noći svetac govori o dva temeljna kriterija koji će odrediti trajanje tamne noći. To je stanje duše i stupanj ljubavnog sjedinjenja do kojega ju Bog želi uzdići. Elementi trajanja tamne noći svakako ovise o volji Božjoj, ali ovise i o subjektu, jer što više čovjek može trpjeti, čišćenje će biti kraće, ali i jače, odnosno bolnije. Neki autori smatraju da se u slučaju preosjetljivosti osobe može reći da će se tamna noć protegnuti na veći dio života, zbog toga što nisu zapravo potrebne nekakve posebne kušnje koje imaju za cilj preobrazbu takvog čovjeka. Grubo govoreći, možemo reći da tamna noć traje nekoliko godina, tako je recimo neki prosjek. Sveti Ivan od Križa govori o jednoj noći, kao postupnom procesu koji započinje tamo gdje čovjek i počinje graditi svoje iskustva i radnje, a to je u osjetu, na toj jednoj površini čovjeka, a završava se u duhu, u čovjekovoj dubini. Svetac dalje raščlanjuje tamnu noć na aktivno i pasivno. Ipak treba imati u svijesti da je ova podjela primarno didaktička, jer se radi o samo jednoj noći, koja je ujedno i noć osjeta i noć duha, samo što u jednom trenutku dominira jedan aspekt, u drugome drugi,
odnosno može se reći da se radi o noći duha s mnogim osvrtima na noć osjeta. To pročišćenje osjeta sastoji se prvo od odricanja od svjetovnoga, a potom i od onog duhovnoga, odnosno svetoga, u kontekstu tame kontemplacije. Drugo, sastoji se od potrebe uspostavljanja ravnoteže osjeta i duha, odnosno u prilagođavanju osjeta duhu. Treće, sastoji se od pročišćenja svih strasti i apetita koje duša ima. U povijesti duhovnosti, ako ćemo gledati, ti znakovi da je duša ušla u tamnu noć, odnosno u kontemplaciju, spominju se već i prije Ivana od Križa, premda ih je on popularizirao. Sažeto možemo reći, što sam već rekao u prošloj emisiji, da je prvi znak nedostatak ugode za Božje i svjetovne stvari, drugi je taj da se duša često sjeća Boga i žaluje što mu ne služi, a treći je ta jedna nemogućnost vraćanja u stanje raspoloženja, što zapravo u sebi podrazumijeva suhoću. U usponu na goru Karmel, Sveti Ivan od Križa treći znak drugačije definira, te kaže da osoba želi ostati sama u razmišljanju o Bogu koje je praćeno ljubavlju. Sveta Terezija Benedikta od Križa posebno ističe suhoću i strah duše da je na krivome putu. Svrha te suhoće je u tome da nas čini svjesnima naših slabosti i siromaštva. Općenit nekako savjet koji mogu dati duhovnicima kad razlučuju tamnu noć je to da je često važnije procijeniti polazišnu i krajnju točku duše, nego same aspekte koje duša trenutno prolazi. Polazna točka ovog puta su osjet, stari čovjek, prirodni čovjek, taj jedan tjelesni čovjek. A da bi se moglo doći do te jedne nadprirodne transformacije, treba se zamračiti sve ono što je prirodno. I kad Sveti Ivan od Križa govori o tom zamračenju, koristi vrlo jake izraze, povezane s odricanjem i negacijom. A cilj kojemu se teži je taj jedan novi čovjek, pobožanstvenjen u svome biću i u djelovanju. Čovjek koji je u noći naučio razlikovati ugodu i bit stvari. Sveta Terezija Benedikta od Križa ističe kao cilj dušu koja je ponizna, pokorna i poslušna, koja ima toliko posla sama sa sobom da se nema vremena obazirati na grijehe onih koji ju okružuju. Ipak je važno u govoru o odricanju imati u vidu da je ono što Sveti Ivan naziva pročišćenjem zapravo ulijevanje novih darova, a nije samo ta jedna eliminacija nekorisnih stvari. Jer je zapravo potrebno stvoriti prostora u duši za neizmjerne Božje darove. I kad ne bi bilo patnje prouzrokovane čišćenjem i spoznajem vlastitih slabosti, i kad one ne bi bile povezane s rastom u ljubavi, to uočavanje beskrajne udaljenosti čovjekove bijede i te jedne Božje savršenosti čovjeka bi jednostavno dovelo do neizrecivog očaja. I zbog toga se ti svi negativni aspekti tamne noći ne smiju smatrati najvažnijim aspektom tamne noći, već su zapravo samo jedan sporedni fenomen. Kad sam rekao nešto sad o uzroku i cilju tamne noći, rekao bih sad nešto o njenim konkretnim manifestacijama. Prvo što je važno imati u svijesti je to da se njene konkretne manifestacije razlikuju od čovjeka do čovjeka, o čemu govori sam Ivan od Križa. Ako krenemo od samoga sveca, premda je očito da je prolazio duhovne kušnje i u molitvi, ono što mu je nanosilo najviše boli bilo je vezano uz bratsku ljubav ili odnose s braćom u zajednici, posebno na situaciju kad su ga bacili u zatvor. A čak i oni koji prođu kroz tamnu noć i stignu do sjedinjenja, ne moraju osjetiti sve milosti o kojima piše Sveti Ivan od Križa o duhovnom spjevu, odnosno o čemu govori Sveta Terezija u kontekstu 6 odaja zamka duše. Konkretan primjer možemo pronaći u životu Svete Terezije od djeteta Isusa. Očito je da ona ne slijedi put koji donosi Sveti Ivan od Križa. Kod nje vidimo zapravo jedno iskustvo sjedinjenja s trojstvom prije tamne noći, u kojoj će biti zapravo sve do svoje smrti. Te jedan duhovni put o kojem govori Ivan od Križa ne slijede ni neki drugi sveci. Na primjer imamo Svetog Pavla od Križa, čija je tamna noć trajala 45 godina i to nakon stanja sjedinjenja. Ovakav tijek duhovnog života nazivamo reparativnom noći, zbog toga što se u njegovom slučaju ne radi o pročišćenju vlastitih nesavršenosti, već se trpe muke tamne noći radi spasenja svijeta. Ono što je zapravo ključno je to da načine i oblike čišćenja u tamnoj noći treba svaka epoha razlučiti za sebe. Kao primjer opet možemo uzeti primjer Male Terezije. Ne samo da je itinerarij njezina duhovnog života izlazio izvan tog jednog okvira uobičajenog puta,
već je i sadržaj njezinih tegoba bio različit. Njezina je noć bila slična Ivanovoj noći utoliko što se zbivala u kontekstu kontemplativnog života. Očitovala se tamom vjere, napastima prema bogohuli, te doživljavanju tog jednog apsurda egzistencije. Sveta Mala Terezija živi tamnu noć vjere u strahu, sumnji i mišljenju da Bog ne postoji, da nema neba i da je zapravo sve umislila, da je sve san. Ovo Sveti Ivan od Križa ne donosi ni kao mogućnost, već on smatra da se tama vjere nikad ne očituje kao strah da je Bog dušu napustio ili da joj neće oprostiti. I on zapravo govori o tome da duša sumnja u sebe, a ne u Boga i njegovo postojanje. Sad možemo vidjeti zapravo što se dogodilo između Male Terezije i Ivana od Križa, i to je svakako 3 stoljeća uvelike obilježena ateizmom, posebice u kontekstu Francuske. U doba u koje piše Sveti Ivan od Križa, velik se naglasak stavljao na osjećajnost u molitvi, te na različite mistične fenomene, pa je moguće da se i tamna noć u njegovo doba dominantno manifestirala izostankom takvih iskustava, što se onda doživljavalo kao bogonapuštenost. Ali nije bilo tih problema s vjerom, koji su bili postojani u vrijeme Terezije. Neki autori govore i o tamnoj noći apostolata. Ona se primarno očituje po teškoćama u apostolatu i zahvaća one duše koje su svoj poziv dominantno ostvarivale u pastoralu, a ne u kontemplativnom životu. Ove se poteškoće u apostolatu očituju kao neučinkovitost u pastoralu, pogreške, praćene raznim teškim posljedicama ili općenito taj jedan osjećaj neuspjeha. S obzirom na duhovnost općenito danas, možemo reći da je ona primarno aktivna, tako da bismo elemente tamne noći mogli možda više tražiti u ovom modalitetu tamne noći. Ipak, ono što treba posebno jasno naglasiti je to da nije svaka kriza ili patnja tamna noć. Tamna noć u tom jednom smislu o kojem govori Ivan od Križa je sredstvo preko kojega se dolazi do odgovora vjere, nade i ljubavi u vjerniku. Ako nema ovih elemenata, sasvim sigurno ne možemo ovaj termin koristiti niti očekivati plodove koje tamna noć osigurava onima koji žive ovo iskustvo na taj jedan teologalan način. I ovaj je kriterij ključan za razlučivanje, radi li se o tamnoj noći ili o nekom psihijatrijskom poremećaju. Jer se danas zapravo prečesto događa to da ljudi svoje patnje nazivaju tamnom noći, premda o tome ne može biti ni govora s obzirom na stanje duhovnog života u kojem se nalaze. Možemo govoriti o 2 kriterija za razlučivanje, radi li se o tamnoj noći ili o patnji drugog uzroka. Prvi kriterij je ta jedna svjesnost trpljenja za Boga, a to nužno podrazumijeva razinu duhovne zrelosti i aktivno sudjelovanje u tome procesu. Prema ovom kriteriju ne može se govoriti o tamnoj noći ako osoba živi na periferiji svoga bića, te ne može gledati šire od svojih poteškoća. Drugi kriterij je taj da se čovjek može distancirati od svojih problema i vidjeti svoje tegobe u tom jednom širem smislu, te da može slobodno izabrati povezanost i smisao. Ne treba svim patnjama davati opseg kojim Bog nije namijenio, te se čak i ako služe za pročišćenje, radi se o aktivnom činu duše, a ne o tamnoj noći koja dolazi od Boga. Dalje, možemo reći da su poteškoće u molitvi osobito česte u tamnoj noći. Duša u ovom stanju ne može moliti, ako i uspije, ta je molitva bez snage, te joj se čini da je Bog ne čuje i da je izgubila sva svoja dobra zauvijek. I očita je ta jedna dimenzija patnje kad se govori o tamnoj noći. Tamna noć za Svetog Ivana od Križa znači nedostatak svjetla, jedno lišavanje, odvezivanje od spona za svijet. Događa se da duša pati, a ne zna zbog čega. Sveta Terezija Benedikta od Križa, kad govori o tamnoj noći, koristi vrlo snažne izraze. I ona kaže da patnje u noći možemo bez pretjerivanja nazivati razapinjanjem. Svetica ističe da se u tamnoj noći duša muči zbog svojih naravnih, moralnih i duhovnih slabosti, a zbog siline patnji osjeća da se uništava i raspada. Duši se čini jasnim da je Bog odbacio, te se osjeća kažnjenom, odbačenom i nedostojnom Boga. Svetica naglašava da dušu zapravo najviše pogađa taj jedan strah da je zauvijek izgubila Boga, te da joj kad bi znala da to nije tako, ostale patnje ne bi stvarale velike probleme. Duša zapravo osjeća taj jedan osjećaj siromaštva i bijede, a nekad joj se može činiti da vidi otvoren pakao i propast. Tamna noć toliko zapravo duboko čisti čovjeka da ga zahvaća cijeloga.
u većem ili manjem intenzitetu i ovisno o stupnju noći do kojega se stiglo. Tamna noć čisti i osjećaj duhovne moći, ali i fizički život. Naglašeno čišćenje duhovnih moći vidljivo je kad Sveti Ivan govori da Bog ogoljuje sve moći i kaže, ostavljajući u tami razum, volju u suhoći i pamćenje u praznini i osjećaj duše u patnji. Elemente čišćenja tih pojedinih moći obrađuje i Sveta Terezija Benedikta od križa. I ona kaže da je vjera siguran, ali taman habitus duše. Vjera je osim toga za nju i tajan put prema sjedinjenju, jer jedino vjera daje spoznaju o Bogu, ono baš pravu spoznaju o Bogu. Imajući to u vidu, da bi duša uopće mogla stići do Boga, ona mora aktivno ući u tamu, mora se odreći svih svojih moći pa i samoga razuma. I jasno će istaknuti sljedeće. Kad razum prihvaća to što mu se predlaže, iako to ne spoznaje snagom vlastitog uviđanja, tad on zakoračuje u tamnu noć vjere. Kad govori o teologalnoj kreposti nade, Sveta Terezija Benedikta kaže da nada prouzrokuje prazninu u pamćenju, jer ga zaokuplja nečim što još ne posjeduje. U normalnim okolnostima svakako pamćenje nastoji posjedovati, ali sada u tamnoj noći nada se prazni od svega onoga što nije Bog. Svetica će vezano uz nadu reći sljedeće. Ona nas uči da se svemu od Boga nadamo, a ničemu od nas samih i od drugih stvorova, da od njega očekujemo blaženstvo bez kraja. I upravo radi toga da se u ovom životu odričemo svakog užitka i posjedovanja. Kad govori o čišćenju volje, kaže, ljubav oslobađa volju od svih stvari, budući da nameće dužnost ljubiti Boga iznad svega. Ljubav je tama za volju, jer dovodi do toga da zapravo čovjek odustaje od svojih strasti i želja i da čuva svoju ljubav samo za Gospodina. Kad govorimo o tom pročišćenju ljubavi, Sveti Ivan razlikuje žar ljubavi od slobodnog čina volje. I ovaj se žar ljubavi zapravo treba shvatiti više kao strast nego kao aktivan čin duše. I nije potrebno čišćenje te ljubavi kao što je potrebno za razum, jer ovdje ta strast ljubavi pomaže volji osjetiti tu jednu strastvenu ljubav za Boga. I upravo je zbog te ljubavi i moguće da duša prođe kroz tu jednu destrukciju sebe, da bi mogla doći do toga da bude Bogu slična. Teologalne kreposti nade i vjere usko su povezane. I volja je ovisna o intelektu i u tami zapravo ni ne može doći u dodir sa svojim objektom, osim preko tog posredovanja vjere. Premda se, kažem, svakako radi o duhovnom fenomenu, Blaženi Marij, oženjen od djeteta Isusa, smatra da noć osjeta mogu pojačati i fizički uzroci, kao što su melankolija. U ovom stanju duša osjeća gubitak svih svojih potpornih mehanizama, a to se onda očituje i kao bol, praznina i gušenja. Čak ni sjećanje na prijašnje dobro duši ne pomaže, već ono zapravo često još samo više pojačava bol. Uz napasti koje duša proživljava uslijed Božjeg djelovanja, dolazi i do napada od strane đavla, koji također iskušava dušu u ovom razdoblju. Ometaju, jer zapravo to je jedino što može učiniti kad nema pristup višim dijelovima duše. Duše zbog toga često osjećaju da ih i Bog i đavao napadaju u isto vrijeme. Zbog dubine patnje koje duša prolazi, Sveta Terezija Avilska kaže da u ovom stanju nije ni moguća utjeha. Sveti Ivan od križa istaknuće da ove duše ne mogu vjerovati ni duhovniku koji ju pokušava tješiti, jer stalno nekako vjeruju da ju on ne razumije do kraja, da ne razumije njezino zlo, njezinu grešnost i to jedno stanje u kojem se nalazi. Budući da se nalazi u tami, duša nekako pokušava odgonetnuti što se događa, jer se radi o previše ozbiljnoj stvari da bi mogla ostaviti po strani. I čovjek u ovom stanju sebe analizira i dolazi najčešće do jednog od sljedećih zaključaka. Ili Bog me nepovratno napustio, ili čovjek spoznaje tu svoju vlastitu bijedu i vjeruje da je nemoguće biti oslobođen od nje, ili u ovom je stanju zbog svoje nemogućnosti, neaktivnosti i zbog toga mu se čini da su mu sve moći nekako vezane u tu jednu lijenost, nevoljnost, ili se može osjećati ta jedna nemogućnost i beskorisnost svake izvanjske pomoći, ili općenito nema nade u izlazak ni izlječenje u budućnosti, bez obzira što učinio. Ali ako ćemo gledati iz jedne teološke perspektive, sasvim je jasno da ovi fenomeni imaju jednu
jedno posve drugačije značenje. Zbog općenito dubine svih patnji koje duša proživljava u tamnoj noći, blaženi Marie Eugène smatra normalnim da se ove patnje preliju i na tijelo. Noć duha dovršava čišćenje započeto u noći osjeta, a zbog toga se i patnja manifestira osjetno na razini tijela. I ovo zapravo može predstavljati dodatnu poteškoću u diferencijalnoj dijagnostici psihijatrijskih poremećaja, jer se sama tamna noć može manifestirati fizičkim simptomima koji su nalik onima u psihijatrijskim bolestima. Od fizičkih fenomena mogući je taj jedan osjećaj općeg gubitka snage koji se proteže na sve moći. Mogu postojati problemi u odnosu prema vremenitoj stvarnosti, te se čini da duša ne uspijeva s ime vladati. Gubitak pamćenja može dovesti do gubitka osjećaja za vrijeme i za ono što se trenutno čini. I Sveta Terezija i Sveti Ivan govore o nemogućnosti molitve, a gotovo je nemoguće moliti čak i usmene molitve. Terezija uočava i da je samoća mučenje za ove duše, kao što i druženje s drugim ljudima, zbog čega se duše u ovom stanju lako izvanjski uzrujaju. Blaženik uočava da ovo uistinu može nalikovati na nešto što bi psihijatri dijagnosticirali kao poremećaj. Druga je skupina manifestacija obilježena fizičkim fenomenima, do čega dolazi zbog toga što se Božje djelovanje na posljedku s duha širi na tijelo. U 6. odajama Zamka duše, Terezija govori o bolestima kao jednoj od značajnih kušnja na putu čišćenja. Terezija kaže: to je daleko veća patnja. Posebice kad su bolovi žestoki, čini mi se da je to najveća patnja. Mislim između vanjskih patnji na zemlji. Ta jedna malaksalost koja se javlja u tamnoj noći normalna je posljedica tamne noći, zato što se radi o duhovno jakom fenomenu koji svakako ostavlja posljedice na cijeli organizam. Ponekad će, ovisno o temperamentu osobe, problemi biti lokalizirani, time ukazujući na slabosti samoga organizma. Drugim riječima, možemo reći da tamna noć može dovesti do problema na onom mjestu koje je već ranije bilo oslabljeno, bilo konstitucijom organizma, bilo kojim drugim uzrokom. Ovi lokalizirani simptomi mogu stvarati poteškoće u dijagnostici patoloških stanja, te je u ovakvim situacijama svakako potrebna dobra suradnja duhovnika i liječnika. U drugu skupinu spadaju kušnje izazvane izvanjskim uzrokom. Blaženik ističe da sve može postati uzrokom patnje za duše u ovom razdoblju čišćenja. Kao primjer on navodi Terezine poteškoće povezane s osnutkom njezina prvog samostana, ili Svetog Ivana od Križa kojeg su braća zatočila u samostanski zatvor, ili recimo kritike upućivane Svetom Ivanu Arškom. Ovdje je važno uočiti da, premda osobe u ovom stanju već očituju tu jednu nadnaravnu snagu svetosti, ipak ne mogu izbjeći kritike. Jer budući da duše još nisu potpuno pročišćene prolaskom kroz tamnu noć, ovo on tumači time da se određeni nedostaci očituju izvana. I blaženik daje nekoliko primjera. U pastoralu ove duše mogu imati više slobode i onda nekad mogu odgovoriti kratko, odriješito, a to se na izvana može percipirati kao hladno i neugodno. Pojedine će duše biti, recimo, nerazborite u korištenju nadnaravnih darova. Kod nekih se mogu manifestirati slabo nadvladani pokreti sebičnosti, oholosti i sl. Važno je ipak imati svijest da će ljudska grešnost nestati tek potpunim predanjem Božjem zahvatu na duši. Čak će i onda postojati taj jedan osobni način mišljenja i djelovanja, koji se možda neće sviđati onima što ih okružuju. Na istome tragu i Wilfrid Stinisen, koji kaže da osjećaj odbačenosti i progonjenosti može imati svoj temelj u stvarnosti zbog te jedne nezgrapnosti duše koja prolazi kroz tamnu noć i zbog te jedne općenite nesklonosti ljudi prema onima koji su drugačiji od njih. Dakle, ponovit ću, osoba koja je u tamnoj noći još nije sveta, još ima svoje nedostatke, još ima svoje borbe, tako da ne moramo očekivati od njih da budu savršeni sveci u ovom periodu. Premda ove nesavršenosti i razdražljivosti doprinose stvaranju neugodnosti u međuljudskim odnosima, one ipak nisu dovoljan uzrok progona koje ove duše podnose. Uzrok leži u mržnji svijeta prema Božjoj ljubavi, koja se očituje i kod ovih duša kod kojih raste ljubav. Dio razloga za ove kušnje leži u tome što će, da bi spriječio sjedinjenje duše i Boga, đavao upotrijebiti sva sredstva, unutarnja i izvanjska.
Oni koji zapravo prolaze kroz kušnje tamne noći čine se nervoznima ili mogu biti potišteni kad vide da se zapravo ne mogu pomoći. Ivan od Križa ovdje predlaže 2 savjeta. Prvi je taj da pokušaju ostati tihi i da ne čine čudne stvari, jer neće izaći iz tamne noći dokle god Bog to ne odluči. Drugi savjet je taj da se tješe ustrajajući u strpljenju, neka se ne žale, neka se uzdaju Boga koji ne ostavlja one koji ga traže, niti će ih ostaviti bez potrebnih sredstava za put. Blaženje govori o trećoj skupini simptoma ili fenomena, a to su mistični fenomeni izvanjski. Ovdje možemo ubrojiti različite, recimo, stigme, levitacije. Često su i ovi fenomeni, kad su autentični, praćeni bolestima, koje bi ta stanja mogla objasniti, ili što je češće, postoje elementi dobra i zla, i onda to otežava razlučivanje o čemu se radi. Svi ovi elementi tamne noći plod su Božjeg djelovanja, pri čemu je uvijek naglašena ta jedna dimenzija pasivnosti. Pasivna noć obuhvaća cijelu čovjekovu egzistenciju i iz temelja mijenja njegovu aktivnost. Aktivna noć, koja je na početku, služi samo kao priprema za onu pasivnu i ona ostavlja nedirnutima moći osjeta i duha i samo zapravo mijenja njihov način djelovanja. Svakako ostaje činjenica da kolike god bile čovjekove snage, ne može se pročistiti na aktivan način, već to mora biti rezultat Božjeg djelovanja. Kada općenito govorimo o toj aktivnosti i pasivnosti noći, važno je naglasiti da je to jedna noć. I aktivna ima elemente pasivnosti, a pasivna noć ima elemente aktivnosti. Kod govora o pasivnosti opet je važno istaknuti da se nikad ne radi o tome da baš ništa ne radimo. Radi se svakako o jednoj božanskoj inicijativi do koje se dolazi kao odgovor na čovjekovo traženje i inicijativu, odnosno Bog poduzima inicijativu kad vidi da su duše spremne prihvatiti njegovo djelo pročišćenja i preobrazbe. I budući da su ovo vrlo teške kušnje, snaga koju subjekt mora imati veća je nego što on to misli. Drugim riječima, u ovoj pasivnosti duša se često mora više truditi nego u aktivnosti. Tamna se noć zove pasivna jer nije vezana uz pojedine trenutke i okolnosti, niti se može osigurati vlastitim stanjima, duha i božanskim svjetlom. I još za kraj istaknuti jedan važan kriterij za tamnu noć. Ako čovjek ne odgovara vjerno, ne možemo govoriti o tamnoj noći. Evo, dragi slušatelji, nastojao sam u ovoj emisiji donijeti presjek uzroka, ciljeva i manifestacija tamne noći uz pojedine kriterije koji mogu olakšati razlikovanje ovoga stanja od nekih drugih stanja. Više detalja možete pronaći u mojoj knjizi Tamna noć ili depresija, a do sljedećeg slušanja preporučujem se u vaše molitve. Božji blagoslov.